Se vrie mi să fi în rucsac. Stige, madame. Stige. Žinu, Fifi. Prepustite sve meni, madam. Izgubit će onaj puno više od toga kad ja obratim. Veterinar psećeg kluba. Vašu mezimicu moramo cijepiti protiv bjesnila za izložbu pasa. Skinite joj ogrlicu, molim. Cijepimo protiv bjesnila, o kako šik! Eto. Sad mi iz torbe dodajte onu spravicu. Baš kao medicinska sestra. Što se ovdje događa? Aha, kradeš pseću ogrlicu vrijednu milijun dolara, ha? No dobro, odvodim te u...